dragi gledatelji, danas ću vam reći jedan nevjerojatan napitak. Jedan čaj koji ćete praviti od nekih jako interesantnih sastojaka, koji ima nevjerojatan utjecaj na poboljšavanje zdravlja vaših zglobova, artritisa, artroza, za koljena, kukove, recimo za uklanjanje oteklina i puno toga. Jako dobro slušate ovu današnju recepturu, treba će vam malo vremena da ga napravite, međutim ovo je jedan izvanrednih prirodnih načina, mojih omiljenih recepata za sve vas, ukoliko želite prirodno i sigurno spriječiti artrozu kuka, koljena i želite izbaciti otekline iz vašega tijela. Ukoliko želite da vas ja osobno liječim sa specijalnim programima prirodnih liječenja iz Mario Lab centra, koje usavršavam zadnjih 25 godina, rada sa pacijentima iz cijeloga svijeta, nazovite moju ordinaciju Mario Lab centar Zagreb na ove brojeve telefona ili posjetite Mario Lab HR, moju internetsku stranicu, gdje ćete naći puno informacija kako ja liječim moje pacijente na prirodan, siguran način i u kombinaciji sa najmodernijim oblicima fizikalne terapije i rehabilitacije. Ono prije svega što će vam trebati, biti će vam jedan ananas. Obavezno temeljito operite ananas prije upotrebe kore od ananasa. Ključ da ovo sad shvatite, biti će već kada kupujete ananas, tražite da bude organskog podrijetla. Kada već ne možete kupiti organskog podrijetla, kupite ananas koji možete kupiti. U ovaj napitak i čaj će ići zapravo kora od ananasa. A da bi mi mogli napraviti ovu koru od ananasa na onaj pravilan mogućan način, mi prvo tu koru od ananasa i cijeli ananas moramo temeljito očistiti. U veliku posudu za čišćenje dodajte dovoljno vode da možete uroniti cijeli ananas. U vodu dodajte 1 do 2 velike žlice jabučnog octa. Promešajte i sada u otopinu vode i jabučnog octa stavite cijeli ananas, ostavite 30 minuta. Dakle, u vodi sa jabučnim octom stavimo kompletan ananas, ostavimo ga 30 minuta. I to će izvući većinu onih herbicida, pesticida, loših situacija. Izvučemo ananas, ostavimo ga sa strane, neka se lijepo, krasno posuši. I kada se ananas posuši, lijepo ga izrežemo. Kora posebno onaj mesnati dio. Ostatke ananasa koji ne pojedete, kao što je ovaj mesnati dio, smrznete ga, stavite ga u zamrzivač. Ono što nama treba biti će upravo kora od samoga ananasa. Kada je ananas suh, sa oštrim nožem pažljivo uklonite koru. Sada će nam trebati nekoliko komada kore od ananasa, ogulite korijen od đumbira veličine palca i narežite. Pripremite jednu malu žicu paka od kurkume i prstohvat bibera. Slušajte me, moji dragi gledatelji, ananas, kurkuma, đumbir i malo bibera. To su 4 sastojaka koje mi želimo kuhati 30 minuta u, recimo, jednoj tekućini, u jednoj vodi koja će biti otprilike 600 ml. Ono sve što trebate je sada u posudu dodajte 600 ml vode, komade nasiskane kore od ananasa, đumbir, kurkumu i malo bibera. Sakuhajte vodu i na laganoj vatri čaj kuhajte oko 30 minuta. Što dulje kuhate, tim će intenzivniji biti okus. Nakon tog vremena čaj procijedite i imat ćete oko 2 šalice čaja. Ostavite da se ohladi barem 10 minuta i onda ovaj čaj lijepo krasno procijedite. Imat ćete 2 šalice čaja koje pijete svaki dan. 15 dana za redom i u taj čaj naravno možete dodati malo limuna i malo samoga sličice, recimo meda i slično. Još jednom, kora od ananasa, đumbir, kurkuma, biber, kuhaju se pola sata, otprilike 600 ml vode, sve to lijepo procijedite i onda kasnije kada se ohladi možete dodati malo limuna i malo samoga meda. Pljuckajte pomalo svaki dan, 15 dana za redom i vidjet ćete nevjerojatne blagodati na zdravlje vaših zgloba, što zapravo nećete vjerovati.